mi bismo večeras iskoristili ovaj divni Božji blagoslov, ovo sabranje, da ukažemo na njega, kome nas ovaj post privodi. Božićni post, dakle zona u vremenu koja odanu djecu crkve, koja su spremna da crkvu slušaju, da prate, da od nje uče, privede tajni Vitlejemske pećine. A tajna Vitlejemske pećine, braće i sestre, ona je tajna našeg spasenja. Izvan nje i izvan onoga koji se u njoj, a radi nas i radi našeg spasenja rađa, mi nemamo šta da tražimo, nemamo šta da očekujemo, nemamo kome više da se nadamo. On je, kako ga crkva naziva, a i nas uči da ga kao takvog prepoznamo, jedina naša nada. Život naš. Podjele koje su nastale, a mnoge su, što one stare, pa produbljene, što one nove, sve one, braćo i sestre, nestaju i praktično ne mogu da postoje ukoliko se našim životima budemo orijentisali u odnosu na njega. Jer između nas ljudi ne postoje razlike. Ako njega nema među nama, ako nije posredi nas, kako se pozdravljamo u crkvi vrlo često, Hristos je među nama. Dakle, ako On nije među nama, onda među nama ne postoje baš nikakve razlike. Svi smo robovi grijeha bez izuzetka, grijehom smo svi ujedinjeni. Tu nema razlika. Neko griješi na ovaj, neko griješi na onaj način. Neko griješi javno, neko griješi tajno. Neko je izabrao određen stil grijehovnog života, imajući mogućnosti materijalne, intelektualne, duševne ili tjelesne, ali bilo kako bilo, i on je u grijehu, isto kao onaj koji griješi na malo jeftiniji ili primitivniji način. Međutim, grijeh jednači obojicu, odnosno sve ljude. Jer nema čovjeka, braće i sestre, čitaju to naši sveti oci, vrlo često kad obavljaju svoje trebe. Nema nikoga da je rođen, a da je bez grijeha. Takav čovjek ne postoji. To svi možete da posvjedočite. Pratite sebe u svjetlosti svoje savjesti i vidjet ćete koliko grehovnih misli, koliko grehovnih želja, grehovnih osjećanja, a nažalost sve više i grehovnih djela mi činimo svako minutno, postajući jedna medijumska masa, kako je to
okarakterisao jedan savremeni sveti otac crkve, gledajući na ljudski rod kao na jednu medijumsku masu, medijume grijeh, dakle jedne vrlo ozbiljne, realne sile, razorne, destruktivne energije, protiv koje čovjek ne može da se bori. Evo, pratite samo događaje u našem okruženju, da ne idemo širom svijet, to je sve teže i gledat. Kako ljudski rod već intuicijom osjeća da u pitanju nije samo neki moralni kvar, neki prosto etički promašaj, nego konkretna razarajuća sila, vrlo destruktivna i konkretno usmjerena na ljudski rod. Ne znam kako se to vama čini, ali iz ugla našeg posmatranja i to uz veliku dioptriju, jer svi smo mi pod velikim dioptrijama, ne vidimo mi više kako su naši sveti preci gledali, nemamo više onu izoštrenost svetoga oca Save, svetoga Vasilija Ostroškog, svetoga Nikolaja Žičkog, nego onako pomračeni, ne vidimo surovu realnost, ali ako je ne vidimo, onda je, braćo i sestre, sve više htjeli, ne htjeli, osjećali. Osjećamo da ti problemi, da nisu oni neka stihija koja se kreće, pa eto, imamo nesrećne žrtve. Osjećamo da je čovjek meta, da je čovjek cilj, da je čovjek žrtva. Osjećamo da iza sile grijeha postoji neko ko čovjeka ne voli, ko čovjeka mrzi i ko čovjeka hoće da ubije. Sjetit ćemo se i daj Bože da se što prije počnemo sjećati riječi čovjekoljupca, jedinog čovjekoljupca Gospoda našeg Isusa Hrista, koji je Satanu nazvao čovjekoubicom. Dakle, angel koji je nekad zauzimao vrlo visoko mjesto u angelskoj jerarhijskoj lestvici, koji se zbog gordosti, opijenosti svojom svjetlošću i slobodom koju je dobio na dar i svjetlošću koja mu je bila darovana, koji se odvojio od izvora svjetlosti, od izvora slobode i pavši, potpuno se pomračivši, potpuno sebe zarobivši stegom egocentrizma, to jest satanizma, jer prvi egocentrik, onaj koji je sebe uzeo za centar, jeste Satana, braćo i sestre. Posle njega i druge angelske sile koje je zaslijepio svojom lažnom harizmom, svrgnuvši ih sa svijetlih nebesa u preispodnju i pomračivši ih i od angela pretvorivši u bijesu. A onda iz velike zavisti, kako nas sveti oci uče Duhom Svetim, ranio je smrtno i nas, našu ljudsku prirodu. U ličnostima naših pravoditelja,
prvostvorenih Adama i Eve. I uvio je, braćo i sestre, svoju bolest u ljudsku prirodu. Taj trenutak u savršenoj dijagnostici naše svete crkve, jer to je vrlo važno da znamo, niko nema tačnu dijagnozu, sem sveta crkva Hristova. Samim tim, ni pravu terapiju do sveta crkva Hristova. Sve druge dijagnoze, a koliko ih je danas, one su, iako dijagnoze, ali pogrešne. Sve druge terapije koje koristimo, koje izmišljamo, tragajući kroz različite kombinacije koje i te kako plaćamo, one su pogrešne i ne liječne.